U gradskoj vijećnici grada Umaga održana je preskonferencija kojom je predstavljen novi projekt pod nazivom S okusom mora sa poradi mare, čiji je nositelj muzej grada Umaga u partnerstvu sa zajednicom Talijana. Cilj projekta je podignuti razinu svijesti o važnosti konzumacije ribe i drugih morskih organizama. Kako je uopće nastao ovaj projekt, ideja za projekt? Pa ideja za projekt prije samog pisanja natječaja, ispisali smo jednu anketu i pitali smo naše građane vezano za samu konzumaciju ribe i za pripremu ribe, i onda je jednostavno ta anketa izrodila da ljudi se boje konzumirati ribu jer ne znaju je pripremiti, ne znaju je očistiti, tako da zbog toga smo i išli prema realizaciji ovog projekta. Tako da nam je za cilj javnost širu upoznati sa vrstama riba i morskih organizama na našem području, o načinu konzumacije riba te o tradicionalnim kulinarskim praksama. Tako da ćemo kroz projekt imati negdje 10 predavanja, 3 radionice koji će vršiti naši lokalni ribari, domaćice, ugostitelji. Imat ćemo predavanja od samih nutricionista ili morskih biologa, tako da jedna široka lepeza aktivnosti će biti uključena u sam projekt. Projekt je odobrilo Ministarstvo poljoprivrede, Uprava za ribarstvo u sklopu dodjele potpore projektima na natječaju Flega Pina Nobilis. S obzirom da su naši članovi u biti osobe koje jesu s ovog područja, to znači oni direktni nositelji tradicije, lokalne tradicije i poznavatelji, onda smo mi se uključili u ovaj projekt, tako da će sudjelovati u dijelu predavanja tri ribara, ali to su onako tri predstavnika, tri generacije ribara koji će ispričati svoju životnu priču, i naravno u tim svim pričama je prvo i osnovno u biti njihov posao, znači što je značilo biti ribar prekjučer, jučer, danas i nadamo se i sutra sa mlađim generacijama. Imamo ovdje predavanje i sudjelovanje profesorice Martine Voći, koja je, da tako kažem, dobra poznavateljica u biti tradicije i kulture, povijesti kraja, inače se bavi isto tako istraživanjem, posebno što se tiče tog dijela mora i običaje vezanih uz more, kao i sudjelovanje dva predavanja nutricionistice profesorice Sandre Zugan. U projektu sudjeluje i naša keramička radionica, jer veza između posuda, keramike, hrane, isto tako je od uvijek veoma bitna i prisutna, s obzirom da imamo jednu vrlo aktivnu keramičarsku radionicu, one će za tu prigodu već izrađuju, dakle, predmete iz keramike, ali to su uporabni predmeti koji će se onda izložiti i biti moguće vidjeti na izložbi koja će biti sastavni dio projekta. Promocija područja Flega Pina Nobilis dodatno je obogaćena izdavanjem ribarske kuharice, postavljanjem nove web stranice projekta te realizacijom manifestacije koja promovira tradiciju ribarstva i kulinarstva umaškog područja, namijenjena građanima i turistima. Za projekt su dodijeljena sredstva od gotovo 350.000 kuna.